Dobrodošli u The Alters, nova survival igra sa zanimljivim twistom, gdje si ti ovaj lik kojeg vidimo tu sada i moraš raditi svoje klonove da bi preživio na stranom planetu. Tako nešto, cijela stvar bi trebala izgleda fascinantno dobro, Unreal Engine i te sve priče, pa ajmo baciti oko, sad kad je demo vani. Igra bi trebala izaći kasnije ove godine, ne znamo još kada, nije službeno datum izlaska poznat, ali demo je sada dostupan svima vama da malo testirate svoje mašine kako vam se ovrti. I to sve povodom Steam Next Festa. Festival demoa. We don't really know it, but we sense it. There is a sister ship to our life, which takes a totally different route. While the sun burns behind the islands. Neko mudar je to napisao, to je bio Thomas Tranströmer. The Blue House. Mi bi trebali biti ovaj lik. I sad ćemo ovaj da saznam kako se pojavio ovdje. My whole life, all its ups and downs, led me to this place. Far from home, far from anyone I know. A journey whose route is unknown, and the destination out of sight. Was this path just a random sequence of events that I had to follow? Or was there ever another way? Now, heading for the unknown. I can't really tell. Is this the end of the road? Or is it yet another branching? Viš sad kad malo razmislim, budući da znamo da ćemo raditi klonove njegove u jednom trenutku nekako s nekom svrhom, pitam se je li ovo bio možda klon naš, je li veliki twist na kraju igre, nešto kao ej, cijelo vrijeme si ti bio klon, nema pravog lika. Ovo je taj planet, vidi ti efekt vode iz onako neko ulje. Ovo je prolog uglavnom, ne znam koliko sadržaja demo verzija ima, ali evo ovo tu je prolog i mi svoje svemirske kupole. Pale na ovaj planet, izlazimo van i sad trebamo preživjeti. Dolski here. Do you read me? Anyone? Nothing. I need to figure out what happened. Okay. Preuzimamo kontrolu, evo našeg lika, i ovako mali space pod implicira da je gore bio neki veći spaceship, a i njegov poziv prema nekome implicira da još nekoga ima tu, i ne znam šta je ovo, ali dobro, uglavnom krećemo se, vidi kako sprinta lik. Okej, malo je nestabilan framerate, igramo na ultra detaljima, ali meni nema šta biti nestabilno, igramo na RTX 4080, i7 14700, u svakom slučaju sve bi trebalo biti savršeno. A imamo neki mikrostater, tako da ono, demo verzija je pa nećemo o tome sad previše pričat, ali da, događa se i ne, nije samo vama u videu. Da, on se zove Jan. Jan Dolski, radit ćemo mi puno Jana Dolskijih. Koliko sam shvatio, moći ćemo kroz nekakvu tehnologiju njega nekako multiplicirat, klonove njegove raditi, svaki put klon podesi da bude malo drugačiji. Naprimjer, ovaj originalni Jan je super znanstvenik ili nešto, astronaut, a onda drugi Jan bi mogao biti super kuhar, ono, jer trebamo kuhara u bazi i bit će neka baza, da. Aha, ovdje se moramo penjat sa E, okej. Ej, ovo je drugi pod. Aaaa. Okej, kapetanica nam je rip, ne izgleda dobro, znači nije on jedini pao ovdje na planet, svi smo iz svojih kapsula ispaljeni. Aha, kapsula je savršena. Ja još manje, stvar, ja ne znam ni di smo, ni šta smo, ni zašto se uopće dolazili ovdje, ne djeluje baš prijateljski nastrojeno. Osim kogod je napravio ove zgodne kamene ljestve da se svako toliko može čovjek popet po njima, to je baš super, to je baš neko bio gostoljubiv. Ovo vidi pogleda. Ej, to je to. Dolski here. Anyone copy? If you can hear me, I've located the base. I'm gonna try and get down there. Kako ćemo se spustiti sad, ej? Mislim, tamo je velika tkanina padobrana. Aha, mogu još ovuda, okej, znači sve je vrlo linearno i tako dalje. Kasnije igra bi trebala biti potpuno otvorena, naravno. Zamislite to ovako, sci-fi survival priča sa stvarnim survival open-ended mehanikama gdje sam moraš skužiti kako preživjeti, ali sa zanimljivim twistom i sci-fi pričom koja to sve zajedno povezuje, a twist je u tom kloniranju i mobilnoj bazi. Vidjeli ste onaj veliki kotač, uglavnom, to je mobilna baza, što znači da ćemo tamo morat izgraditi cijelu našu malu civilizaciju. Mobilni grad, možemo to tako reći. Zamislite to, evo da vam usporedim s Arkom, kao da na Brontosauru na njegovim leđima radiš kuću. I onda se on kreće, ali još možeš i kontrolirati di se on kreće. E, jer kod Brontosaura nisi mogao uvijek. Svi su deceased. Ajdemo provjeriti malo pobliže, a imalo bi smisla. Ne vjerujemo skenerima, možda nisu mrtvi. Ali budemo realni, znamo već. What? Ovdje je radijacija? Okej, bježimo ća. Okej, onda brzo. Sviđa mi se kako trči lik, ovo je baš nekako brzo trči. Kao igra je realistična, ima realne likove koji izgledaju kao normalni ljudi i sve to, ali njegovo trčanje mi je skoro nekako malo crtićo liko. Pomalo ima nešto malo komedije u tome kako brzo trči, onako nešto je video igričasto, ako me razumijete, takve su animacije tipično baš u igrama. Aha, on će ući u taj elevator. Okej, preživjeli smo radijaciju, nismo stigli provjeriti ništa tamo, znači ovo je prvi dan. I čini se da, sorry, krećemo se. Ej, ovo je sad totalno druga priča. Isti čovjek, samo totalno drugačije se igra, nije iz trećeg lica, znači ovdje... Ovdje mogu, znači, nekakav navigation sistem koristiti. I ovdje mogu base building elemente, vidiš ovako ćemo graditi bazu, ovo je naša trenutna baza, imamo nešto storage-a, captain's cabin, command center, I am the captain now, mislim da ne treba ni reći, tako da ićemo tu u captain's cabin. I onda možeš micati te module kao više ovako nekako, okej. Kaže, open the build menu to see available modules. New modules have to be placed near existing ones, possible placement points are marked by lights. Okej, imamo tu manual i tutoriale i base building i sve to, ali za sad me to ne zanima, ajde još malo vidimo. Exit to planet surface, ovdje kroz airlock, ovdje imamo storage. I možeš vidjeti čega ima metala, ima malo muša, ja volim muš za doručak, organics, raw food, također doručak, radiation filter. To mi nije pomoglo malo prije, misliš šta smo to imali cijelo vrijeme ovdje, ali okej, naučit ćemo kako te stvari radi s vremenom. I šta to je, to je to, ne mogu ići dole ili nešto, to je cijeli brod, mislim sam da imam više toga. Find the communication room, pa volio bi ja, ali ne znam koristiti lift na primjer. Jel ovo, da, ovdje sve što možeš stisnuti tipku E, čim si u ovoj prostoriji odmah se otvara ovo. Tako da ja mislim da trebam ići dole ili nešto, ali ne znam kako. Ovuda, a to je lift, pa ima smisla, stisneš shift i odeš u communication room, ali prvo ćemo pogledati ovo, aha, shvaćam što igra želi, želi da se naučim kretati liftom i to sve, communication room je iznad nas, ovdje ćemo držati shift i stisnuti V, da odemo kat gore i evo ga, ovo bi trebao biti communication room, vidite ga, okej. Uglavnom, idemo ovdje i establish a connection with Earth. Ko je to na liniji? Halo, se čujemo? Trebam kliknuti ili? Aha, evo ga. Hello, can anyone hear me? Okej, ništa se ne čuje. Mayday, alo? Aha, čujemo se. Nisam ja kapetan, ne. I'm not the captain. Mogu reći to, to je dobro. This is the new captain, to ću ja reći. This is the new captain speaking. Yeah, this is the new captain of the mission speaking, Jan Dolski. Corporate ID 4672B. I'm afraid the former captain is gone, together with the rest of the crew. Znači ništa? Nećemo dobiti odgovor, da? Can you get me out of here? To sam shvatio, da. Velika opasnost. Vrlo brzo dolazi. How much time? What? How much time? What's gonna happen? Opet on weird and creepy noises umjesto da odmah krene na onaj dio gdje lagano čujem nešto. Talk to me. What's the danger? The planet rising. Planet activity rising. Jel misliš na radijacijsku aktivnost ili koji vrag? Oh no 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 no! Don't you go all fuzzy on me. Lethal proximity of what? Gliz? Šta znači gliz? Star, must escape. Uglavnom, mislim, znam šta to znači. Ne smijemo se zadržati na ovom planetu predugo. Ovo se sve odvija malo presporo, e. A star will come and burn this planet. Aha. And I just have days to escape. Zvijezda će ići supernova. Eksplodirat pokraj nas. Affirmative. Facing sunrise, da, okej. Okej, mislim da sam skužio šta nam je gospodin ovdje htio objasniti. Nalazimo se u opasnoj situaciji i sunce će nas ubiti. Moramo se maknuti s ovom našom mobilnom bazom, efektivno velikim kotačem na kotačima, mislim na kotaču. Uglavnom veliki kotač nam je baza i moramo ga micat polako od sunca. Sunce kad dođe do nas, ubije nas, tako je to na ovom planetu. E, a da bi pokretali taj kotač trebaju nam neke stvari, pa prije svega mislim da moramo otići dole, izaći van i pronaći prvo 6 komada metala. The radiations... Aha, znači po noći je radijacija previsoka i umrit ću. Da, moram ići spavat. A, mogu ići spavat u kapetanovim odajama, jel? Jer ja sam kapetan sad. Idemo dole onda. Okej. Jel ovo tu? Jap, tu je Captain's Log, tu mogu pisati te stvari. Sviđa mi se jako vizualni stil ovdje i kako to sve zajedno izgleda. Kako je sve lijepo osvjetljeno i tako dalje. Kaže, when it runs out, you will become tired. Aha, imaš radnu energiju i ukupnu energiju. A ovo je zanimljiv koncept, e. Baš imaš energiju tijekom koju možeš radit, a onda imaš onu Netflix and chill energiju za malo kasnije. Kao, još si budan, ali nije da ti se baš da radit. Kao, okej. Probudit ćemo se 6 ujutro, valjda to djeluje okej. Okej, idemo spavat. Nema neke animacije kako ide spavat. Liježe na krevet i to. To možda malo fali. Sunrise je u 8 dana. Ja do 8 dana moram... pomaknut svoj kotač dovoljno daleko, ako sam dobro shvatio uglavnom. Follow the instructions, gather 6 medals outside. Jel ja trebam ovdje još nešto napraviti? Protect the base. Aha. Okej, protect the base, auto load, nešto. Pojma nemam kako se to još radi. Ovdje imamo, če da vidimo malo. Ovdje se mogu spustiti u storage, ovdje machinery, airlock i gore je quantum computer. Okej, da bar znam išto od toga koristit, ajmo za sad otići gore. I lagano izaći van i vidjeti kako nabaviti 6 komada metala izvan. Kako se to radi? You can find shallow deposits on the planet's surface. They contain a limited amount of resources. Šta bi ovo bilo, na primjer? I kako uopće radi ikako skupljanje? Kako to radim, e? Kako skupljam stvari? Prvo treba otvoriti mapu. I onda na mapi vidiš ti da ima svačega tu, na primjer. Tu je medium climb. Okej. Ovdje čini se nema ničega, tako da ja idem ravno. Aha, na primjer, šta je ono? Šta ti dođe onaj komad tamo nečega? Šta je to? Aha. Znači toga nema na mapi, ali mogu stisnuti E samo. I onda on to ekstrakta ovako? Nema nekog oružja, ekstraktora ili nešto? Okej, build a workshop in the command center. Šta idemo nazad unutra? Ajde čekaj da još malo metala skupim. Pa mislim, kad ima, zašto ne? Vidi ti čestične efekte Unreal Engine-a, kako ih se ponosno pokazuje ovdje. Možda malo čak i pretjeruju, ali fino izgleda. U svom slučaju, šta idemo nazad? Command Center. Gdje je to? Aha, tamo lijevo. Okej. I sobie treba tu u ovo build workshop. Ovdje, aha, vidiš tu gdje je zeleno, tu mogu nadodat. Nek sam ja to stavio tu, nisam uopće htio, oj ovdje je bolje, htio sam tu kod ove. Ok, sad smo mi to napravili. You can find more information about base building in the captain's log. Znači ovdje imamo workshop koji ima svoje queue gdje možeš staviti stvari da se rade, pa to traje neko vrijeme i onda imaš queue. Ovo je skener nekakav i stavio sam ga da se radi, jel? Čekaj, je li to to? Work. Aha, aha, vidi kako ubrza vrijeme. A lijepe su mi ove animacije, imate neki sci-fi štik. Zapravo cijelo vrijeme želim reći nikako da nađem vremena jer se stalno nešto događa. Ne podsjeća li vas ovo sve? Cijeli stil i tematika i igra i priča, ma sve na nešto što bi Hideo Kojima napravio, nešto kao ima malo to Kojima stajla, samo lošije izvedeno. Njegove stvari su obično produkcijski malo bolje kvalitete, ovdje se pored tih problema s optimizacijom i trzanjem vidi da neke stvari nisu baš tako rafinirane kako bi trebalo. Find an organics deposit area. To znači da idemo van opet. Da, čini se da opet idemo van, barem je to prebacivanje izvana unutra dosta brzo. Treba naći organics deposit area. The first step to scanning a deep deposit is to find the deposit. An organic deposit can be recognized by blue smoke. Ovdje nema nikakvog plavog dima. Okej, ajmo tražit organics area negdje. E, vidi ovaj prizor, ej, ovo je totalno Kojima prizor, znaš, ima malo tog vizualnog stila. Aha, ovo je cargo drop, vidite gore padobran i onda je to. A, tu ima raznih stvari, okej, collect. Jel mogu ja to sve staviti? U leđa? Ili di ja to stavim? Šta drugo, ništa ne mogu pokupiti, to je to. Ej, tamo su plavi, okej, tamo treba ići. Sviđa mi se da ima puno voice actinga, puno storija, puno monologa. Htio sam reći dijaloga, ali realno ovo su monolozi. Koji pomožu definirati malo karakter našeg Jana ovdje. Okej, ovo je organics, ali kako se popnem? Šta kaže, you don't have the equipment necessary to climb up this wall. Opa, šta je ovo, Metroidvania čovječe. Okej, sviđaju mi se ti elementi, kad to budemo kreftali, onda ćemo moći popet se gore, ali za sad ne mogu. Ali mogu vuda možda? Ajmo Jan, a? Okej, ovo me malo zabrinjava, čini se da moram ući u ovu strašnu špilju da bi mogao naći te organicse. Kako je ovo trava ili refleksija? Ajme, meni kako čudan efekt, e. Okej, ovo je dosta loše, ali nije to je kao neka trava. Ma nemam pojma šta se događa po mojim nogama sada, što je možda i normalno jer nismo baš na planetu Zemlji koji mi je poznat. O, vidi ovo. Da, to je moje pitanje isto. Šta tamo nešto plavo možda? Rapidium? Šta ti to dođe, stari? Evo, idemo bliže, ajde. A daj, zašto? Pa ajde. O, mogu ući to? Koji vrag se događa? Aha, mogu ovdje. Malo Rapidiuma, slatkog. Odličan Rapidium prve klase. Volim Rapidium u sladoleđu, to mi je najdraže, inače. Čekaj, follow the instructions, find an organics, report your findings. Okej, kome da ih reportiram pojma nemam, ali za sada našli smo malo Rapidiuma, u redu. A o čemu sad priča? Rapidium mora da je neko rijetko, važno nalazište. You ran out of work energy and became tired. Aaaa. Super, to sam htio cijelo vrijeme, da. I šta, ne mogu se ovdje popet? Kako čudno, e. Možda zato jer sam tired? Nisam siguran. E, tu je nešto, vidiš. Okej, sad sam malo tired do duše, pa će to biti sporo. Okej, scanning. The scanner allows you to find the resource deposits. Kako to funkcionira? Aha, možeš doslovno pogledat ispod, kao. Find the deepest spot. Okej, ovaj cijeli dio sam ovako odskenirao, ispod mene vidim da je tamo negdje najdublja točka. Vajda, ako sam to dobro skužio. I onda, sad sam ovo predaleko stavio, ček. E ovako, to te ja pitam, okej. I sada bi ovdje trebao doći. Kaže, select build, then mining outpost. Wow, okej, to nisam znao da ću moći. I to sad stavim ovdje. Na najdublju točku. Prvo skeniraš pod i onda on ovdje sada. I sad ću morat ove pylone postaviti, vjerojatno skroz do moje baze. Okej, znači sad idemo na to, build i pylon. I ovako mogu dodati novi pylon, ali ne znam više di sam odnosno na svoju bazu, osim što znam. Vidimo ju sad. Ovo je onaj dio kojem sam htio pristupiti prije. Ovdje su još spojeni. Ovdje više ne može, ali evo ga, okej, ajmo se spustiti dolje. Čekaj, moram izaći iz ovoga, vajda. Čekaj, escape, okej, i sad se spusti dole, stari, tako je. Okej, i sad opet build mode, pylon. I čim je ovo zeleno, znači da će biti spojeni. Šta je taj Rapidium, stvarno je? Okej, ne znam kome ćeš ti to prijaviti, stari, ali mi ćemo to ići obaviti, ićemo to prijaviti. Ljudi moraju čut za ovo. Koji ljudi? Nisam siguran. Onaj čudan glas s druge strane tamo. Incoming radiation in 50... Oh, okej. Ovo. Ajmo sad, brzo. Tako. I ovako. Evo ga, to smo napravili, to je sad povezano, jel da? Jel je? You have connected a mining outpost to the base. Yes. From now you can fast travel to move quickly between the base and the... Okej, uglavnom za 40 sekundi dolazi radijacija, tako da ja se gubim spavat, plus umoran sam, nemam više radne energije za danas, nema ničega. Ne znam šta je ovaj efekt oko očiju, nešto je bluri sve, vajda mi se spava, jel to? Ćemo ići jednostavno odspavat malo, Ili ćemo ići report, ma reportat ćemo naš Discovery sutra. Ajmo prvo lijepo dobro odspavat, U 6 ujutro, ja mislim da je to dobro vrijeme. Totalno okej vrijeme. Nisam ni skužio kad je dan brže prošao. Kaže, za 7 dana je sunrise, okej. Mislim da to nećemo doživjeti ovdje, kako se sporo igra odvija. Ovdje imamo naš Captain's Log. First discovered, možemo naučiti što je Rapidium. Kaže, first discovered accidentally. Rapidium revolutionized the way we think about accelerated growth. Why are we exploring the most distant corners of space to find it? The potential of Rapidium is almost limitless when it comes to infusing life to crops even in the most challenging climate conditions, while reducing the time and resources needed to grow them practically to zero. Okej, Rapidium je magična stvar koja pomaže da stvari rastu magično. To je moje najbolje objašnjenje. Workshop, šta ja moram... moramo otići u communications room vjerojatno. Prijaviti šta smo našli. Velike zalihe Rapidiuma. I moramo to učiniti rapido. Establish a connection with Earth. Ne znam, opet se javljam ovom unknown liku, ali... Kome drugome, šta ću? I think I found Rapidium. Mislim, jesam li siguran, šta ja znam? Ma reću da jesam, bilo je magično. I'm sure. Yeah, I mean. Odmah sam narastao za 2 cm. What else could it be? Test it. Test the Rapidium? How would I do that? New blueprint provided. The womb. A blueprint? The womb. You want me to build a womb? Aha, mi ćemo naravno s tim Rapidium raditi svoje klonove, jel? This is fucked up, but what the hell? At least I got your attention. Ti si jedini s kime mogu pričat ovdje. Strani glasu, s druge strane telefona. Okej, extract 8 organic matter, build the womb module. Kako to radim? Odem ovdje, nije baš... Moram otići u machinery, jel da? Pojma nema šta radim. Okej, prva stvar moramo napraviti takozvani The Womb. Da bi to napravili trebamo ići ovdje na build, novi model. I nemam ga di dodat, ovdje mi ne stane. Да, досрано ми не стане. Морам направи мјест. А, знао сам. Океј, ко да ја знам како се ради мјесто. Значи, морамо све помакнути, ја мислим, за корак. Ево, ћемо тако пробати. А и то има неког смисла. Само мало је захтјевно. I sad kad ovo bude krivo, totalno je moguće. Znači sad ode na build, womb i na primjer pokraj kapetanove kabine će biti. Evo ga radi. Ok. Dobro, dobro. Ok, so I have built a womb. Now, what could possibly come out of it? Ovo je za testiranje tog rapidiuma. Stisnem ovdje unutar The Womb da testiramo jel to pravi Rapidium. Uuu, napravili ovcu, jeli? Rapidium je stvarno čudestan. Ok, ovo je fora zapravo, baš na primjeru ovce, jer to je prva stvar koju smo mi kao ljudi klonirali i tako dalje, na tome se rade takve vrste istraživanja. Fora, detalj. Ok, malo ćemo podragat Molly, čini se. Jel možemo? Wow, ovo je bilo najneugodnije draganje ikada. Djelovalo je kod da je lagane šamačiće daje. Dobro, super. Nekad napravili smo svoju vlastitu ovcu, eto. I ovdje ne mogu ići jer tako sam dizajnirao cijelu stvar. To mi se sviđa ovaj aspekt bildanja baze također, zanimljivo totalno. Ok, sad je 7 ujutro, ja moram ekstraktat 8 organic matter at the outpost. Čekaj, šta to znači uopće? Ma ništa, idemo gore do airlocka i izlazimo van. I, mogu se sad teleportirati odmah do outposta, jel? Jer da, to je zove mining outpost, jel? I onda ja moram kod njega ekstraktat šta smo do sad izrudarili. I vidiš to ubrzava se kao, ali ja tu radim satima, ali vrijeme ubrzano prolazi, vidite u donjem ljevom kutu. I moja energija za radit, moja radna energija se troši također, vidite isto bliži se kraju. Koliko sam ja trebao toga ekstraktat? 8 organic matter. Ma ja sam brdo više, jel da? Di mi piše? Koliko sam toga... Dobro, ja ću cijeli dan provesti ovdje, svu radnu energiju ću potrošiti. Evo ga, sad sam umoran, ne mogu više raditi. Zanimljivo su... U igram uvijek moraš ograničiti igraču neke stvari, znaš, da bi bilo zanimljivo i nije zanimljivo ako možeš raditi zauvijek, ok? Tako da su morali na neki način to gamificirat, tvoj rad, tvoj radni dan, tvoju radnu energiju, sve te stvari. Moram napraviti sad kuhinju i reportirati naravno rezultate našem misterioznom prijatelju ovdje. Ali dobro mi je kako su sve to zajedno zamislili. On board. You're responsible for 2 lives now. Da, to je nevjerojatno, zar ne? Yes. Yeah, I did. It's fantastic, isn't it? I just have to get out of this alive to claim my medal. Ok, čovjek je impresioniran da sam je uspio klonirati ovcu i sve to zajedno, ali kaže i dalje, ej, super je to, nego u opasnosti si, neposredno je u opasnosti. Respond to message. I'm just a builder, da? Just a builder. I'm not trained to move the goddamn base. Hoće mi on pomoć nekako objasniti? No answer? Super, to će mi puno pomoć, da? Ok, morat ćemo skužiti uglavnom, šta piše, test complete, making sure. Da, uglavnom morat ćemo skužiti kako pomaknuti cijelu ovu bazu zajedno. Tu je ovo ogromno računalo, ali nemaju one moderne ChatGPT fore integrirane u njega sigurno, da ga ja samo pitam ono prirodnim razgovornim jezikom kao računalo, molim te, pomozi mi da pomaknem ovu bazu zajedno, nalazim se u čudnoj situaciji. I reci to kao Sherlock Holmes, u stilu Alberta Einsteina. Ok, uglavnom moramo napraviti kuhinju, ja mislim. A mislim, nešto moraš jest na silu. I zato idemo ovdje u Command Center i onda na Build. I sad bi trebao imati Kitchen Module, 4 metala me košta i ne mogu ga nigdje, mogu ga smjestiti ovdje. Pa dobro, smjestili smo, kuhina je najveći dio ikada. I ovdje imamo lift koji to sve povezuje, znači moramo ići kat iznad da vidimo tu kuhinju. Ne znam zašto je sad baš bilo nužno da kuhinju napravimo, baš kad smo... Je to tu? Je. Baš kad smo ovcu napravili, znaš, da ne bi radili ovčetinu ili nešto. You consume 1 meal each day. Meals can be prepared in the kitchen. Do sad nisam jeo ništa, tako da nemam pojma, a muš je stvarno hrana, je. Ja sam baš rekao da volim muš pojest, tako da. A šta sad radim? Aha, staviš tu i onda work. Sve ti oduzima radnu energiju, kužite, sve što je neka vrsta worka, čak i prehranjivanje gdje sam sebi radiš hranu, opet je neka vrsta worka, razumijete. Dobro, ovdje smo pojeli, vajda jesmo, ne kaže prepare 6 mush meals, au. Još lako 5, jel? Šta piše x2? Zašto piše x2? Nemojte mi to raditi. Šta znaš šta znači x2? Package x2. Na šta je, napravit ću ovako, znači još 5 komada i onaj 6 što smo napravili, to je to. Ja ću past u nesvijest od energije, ajmo vidjeti što će se dogoditi, vidite energija mi se bliži kraju. Ali ne ona radna energija, nju sam davno istrošio, ovo tu je baš kompletno energija moja, općenito. I evo je, od sad past u nesvijest, aha ovo ću doslovno, okej, doslovno dobiješ tu poruku i sve, i šta bude, našli me u kuhinji. Okej. Pa dobro. You collapse from exhaustion and woke up the next day. Aha, with your work energy much shorter than usual. Aaaa. Znači kad ideš normalno spavat, odradiš normalno spavanje, onda imaš energije za raditi cijeli dan. Ovako, hehe, nemaš baš. Okej, znači ovdje možemo zapravo klonove raditi, ali za sada samo ovčetine. Sljedeće, start the engines in the command center. Okej, ajmo na ovaj drugi panel. Test engine? Aha. Opa. What just happened? Turn the lever in the machinery. A di je machinery? Aha, ovdje dole. Znači cut ispod i onda desno. Okej, cut ispod i onda desno. Machinery. Šta treba tu? To je radiation barrier. A ne, ovo me zanima. Emergency lever. Aha, mora sam to povući kao neki problem, ko da ja znam šta se događa. Okej, ovdje je test engine opet. Pa daj. Šta, opet ista stvar? Turn the lever in the machinery. A, ovo je puklo sad, a? To nije dobro, a? Wow, kako se počeo derat lik je, mislim, okej. Situacija je bila loša i prije nego se ovo dogodilo, stari, trebao si se već naviknut na razočaranja. Jel njega zovem? Da, treba njega zove, a koga drugog? Rapidium can save you. I need to check data consistency and QC modules. Only the captain has access codes to the quantum computer. Access granted. Dobio sam granted access da sam kapetan sada. Okej, i sad mogu ući u quantum computer. Check your data consistency in the quantum computer. Šta ne mogu ići gore? Aha, quantum computer je ovdje. A, okej. Zaboravio sam na koje sam katu. Sad možemo ući u kvantno računalo, ući u njegov poseban database i izbrisati expired data. Šta se događa? Aaa, postoji baza podataka tuđih umova i moj Jan Dolski, to sam ja, moj um je sad učitan, what? Imaju tako spremljen moj DNK sigurno i uz Rapidium ćemo moći napraviti mene, ali drugačiji. Možda sa umom nekog drugog, a? U tome je stvar. Wait. I recognize this. It's my life. Mogu nešto radit sad? Ovo je gamificirano? Aha, mogu kliknuti na svaki komadić toga. To je moj life path, you. It's so hard to study for exam when your diet's yelling behind the door. Onda imaš ovdje situaciju. You open the envelope with trembling hands, it's a good college. To je primljena fax. Moving away is 19, too far from home is 21. Seasonal job, nekakav da ništa je radio. Malo pravo tanjure, nego šta. Too late to say goodbye. You missed it, the moment she collapsed. It went so fast, you missed the opportunity to talk to her. Okay, she's my mama, Umalatu. You're doing it for her? Yep. You failed her, but what could you have done? Onda ovdje meeting Lena. Lena mi je cura, očito. Your heart pounds at the thought of this evening. Nego šta? Moving in together, new opportunities, leaving the university, the purgatory of 9 to 5s. Znači, radio neki posao, dito, subway, you hate the crowd, day in day out, radio neki posao. Dream house sa 28 godina, svaka čast. When the crisis hit, bila kriza. This can't be true, not now, you stare at the screen blankly. Izgubio posao zbog krize neke, možda bio covid. Urban Link radio za Uber. Trudging back up the hill, Lena's great chance, what? You listened as Lena talks excitedly, she really wants to take that offer, move abroad, sell the house. But for how much? Okay. I onda, asking her to stay. Ja sam tu ljut u svojoj rozoj majici, vrlo muževnoj, I kažem neću da ideš. A ona kaže, a šta ću? Moram čovječe, posao. I onda relationship problems, očito, long distance nije funkcionirao, ode Lena, a meni dođe u ruku piva. Odlično. Learning about the mission. You toss and turn in your bed, and you can't stop thinking about the AliCorp poster. Help us make a change. A space mining mission in search of the mysterious substance Rapidium. S 34 godine vidio sam taj poster od te kompanije. To zvuči kao nešto što bi Elon Musk pokrenuo. Znaš, idemo negdje I onda lovimo Rapidium, nešto. To je totalno stvarna stvar. Project Dolly, you enter the spaceship, ovo ono, or maybe they've gone, ok. Koliko tu godine ima? 35, tu smo sada, jel? Project Dolly, jap, ok. To je bilo zanimljivo zapravo za proučiti cijeli njegov život. Aha, trebamo pričati s njim, da. Mind records? Jel moguće, stari? Imate sve u meni. Čitate mi u... Šta treba sad? Initiate breaching procedure. What does it do? Branching? Branching, branching, nije breaching. Ok, krivo pročito. Au, ja ću se branchat. O tome vam pričat, to čekamo kao. No way! Rapidium. Cloning a sheep. Branching... myself? Altering my life by messing with my own memories? I mean, whatever it is you want me to do. No way in hell. Give me my other options. You're in imminent danger. Only for time remaining. You jerk. I don't have other options, do I? Ok, čini se da nemamo drugih opcija nego klonirati sebe kako bi pokrenuli ovaj prokleti brod I makli se od Sunrise-a koji dolazi za 5 dana, ono. I to da bi napravio moram otići u QC. Ok, če, di je to? Quantum Computer, da, to je QC. E sad, kako to radi, nisam siguran, ali mislim da ćemo morati izmijeniti moj životni put nekako, tako da na kraju rezultat bude drugačiji za mene. Znači ono kad sam s 19 godina otišao od kuće ili tako nešto, to treba promijeniti I vidjeti do čega će to voditi, da napravim drugačiju verziju sebe koja je pametnija u nekoj drugoj stvari. Ne znam, možda ako ne odem na faks postanem mehaničar bolje, znaš šta, neke takve stvari, kao život me odvede da moram rukama raditi sam. Ne znam, ali zanimljiva premisa totalno za igru, iako možda zbunjujuća, javite me vi u komentarima ako kužite uopće šta se događa I je li vas ovo sve malo zbunjilo. Evo tu piše, aha, ok, znači staying at home, znači mogu ići na alternativu, postaću bolji tehničar I imat više efficiency-a ako radim base maintenance, ako odem na alternativnu. Za drugačiju, znači moraš imaš moving away, aha, znači ovo tu. Alternate. I sad ću ovdje promijeniti kao. Ok? Valjda imamo animaciju za to. Sve su potkrijepili animacijama nekakvima također. To je još nešto što me malo podsjeća na Kojimu. Njegove igre često bude takve da više gledaš nego igraš. Evo ga Jan. Aha, on sad gleda kako će njegov klon nastati ovdje. Ej, jesmo završili demo, jel moguće, ja ne znam koliko je demo dug, ali valjda će nam pokazati kako se igra s tim klonovima, a? se njegov izraz, kako gleda poluljuto, nevoljko radi to što mora samo da bi preživio. Ima igra stila, znaš, i ova glazba isto i sve to zajedno. Malo možda previše razvlači, iskreno, volio bi da malo ubrzaju neke od tih stvari, ali to sad govorim ja koji radim video i ne želim vas previše zamarati, inače u nekoj drugoj atmosferi bi možda uživao u razvlačenosti cijelog iskustva, razumijete, tako da svakom svoje, subjektivno je to, pogotovo doživljaju ovakve stvari. A ovo mi se sviđa taj izgled njegov isto. I dobro su lika napravili, ima tu malu posjekotinu na obrvi također. I evo lika s puno kose, to je Jan 2, bolji tehničar, koji je drugim putem otišao s 19 godina. I ovo je njegov život. Da, forcing him to leave, vidiš, ovo je nešto. I onda mu se ovo dogodilo. Ups and downs, 22 years old, rejecting the offer. Znači za svaki od ovih vragova, za svaki od klonova koje napraviš, imaš drugačiju priču. Fooled again, walking away, starting anew. Koliko sadržaja su oni ovdje morali napraviti. Bad habits, onda im šta je bilo. Šta je počeo raditi. Alkoholić, malo ovo, ono, društvene igre, znao sam. Društvene igre su najgora stvar, ljudi, nemojte. Nemojte se s time baviti. Može alkohol, droge, ovo, ono, to je u redu, nego društvene igre. Ajoj, kad te to uzme, strašno. Šta je bilo? Wake up your altar. Okej, to moramo vidjeti još. A če, zašto mislim da idem u kuhinju po to? Di dođe altar? U the womb. Pokraj ovce, ima smisla. Okej, idemo 2 kata dole. I... wake up, procedure, activate. Fino obrijan. Nije onako duga kosa kako se činilo. Aha, mogu reći hello. Hey there. Wow, hello, can you hear me? What is this? Where am I? Okay, malo čudna animacija, iskreno. Relax, you're in a lab. You're in a lab inside the SIBA unit. Your memories might be a bit fuzzy, but relax. You're gonna be okay. Yeah, I recognize the base, I think. Wait. You look funny. You... Haha. Oh. What was that? I wanted to laugh, but I'm like... indifferent. I think you're on some meds. Still insecurities. What? What for? It's so you don't panic when you wake up. Why would I panic? Oh, anxiousness. I'll explain later. Right now, let's check your mental condition, okay? Do you think you can, introduce yourself? Sure. Can you? You first, jer ako ja kažem da sam ja Jan Dolski, onda on kaže, ej, ja sam Jan Dolski, onda se potučem oko toga ko je Jan Dolski, to će biti problema. Pa ću ja njemu reći you first. You first. I insist. Alright. Jan Dolski, senior technician at AliCorp, mining operations. There. Did I pass? Da, očito odgovori koje pružem ovim dijalozima utiču na našu vezu i stvaraju njemu manje ili više anksioznosti i drugih stvari. What worked? And who, what the hell are you anyway? This may be hard to process, but my name is Jan Dolski too. Of course it is. You're not bad for an imitation, but what the hell are you? Is this some kind of experiment? Because if it is, nobody warned me. Pa nije eksperiment baš. It's not an experiment. Doslovno ćemo umreti ja i ti i svi naši budući klonovi. Ako se ne dogovorimo se. Well, I got stranded in this base, and, well, I needed someone to help me move it, because it got broken. Then, okay, this is the crazy part, I learned that there's this functionality of the quantum computer on board, to, well, create alternate versions of a person's life. What? Replicate a person, but with different experiences. Mind records. If there's anyone in a bad mental condition in this room, it's definitely not me. The QC's only functionality is to navigate these junkets. I mean, theoretically, it could do other stuff, but such bullshit. I know. It's absurd. I thought the same, but here you are, right? Right. If I understand you correctly, you're telling me you're an alternate version of me with a different mind? Pa mislim, ti si the other way around, bi mogu reći, ali na šta, da on bude sretni. Šta mene košta reći mu da je on upravo? Sort of, yeah. And, you said we were stranded. Sad ima less insecurity, less gloom. Odlično. It's just us. Like I said, there's a malfunction in the machinery. If you don't help me fix it soon, we're both gonna die. I don't like this kind of pressure. Well, that makes two of us. Fine. Show me the way. Okay, nakon tog dugog razgovora I nove animacije. On će nam sada da pomoći da popravimo brod, da krene napokon motor. Okay. In any other case, I'd say don't touch anything here ever again. But unfortunately, this is a two-man job. On my sign, pull that lever over there. Just don't yank it like an idiot. Pull it gently. It worked. You did it. We're gonna live. Let's get one thing straight. I did what you created before. Now stay away from me. Oh, čini se da Jan Technician nije baš prijateljski nastrojen. Jan Technician is born. Okej. Okej, sad ćemo ići vidjeti šta se dogodi kad dođemo do njega I pravamo ga pozdraviti. Ej, stari. Prođem kroz tebe, jeli? Dobro, ajde nećemo si puno smetat onda. Mislim ja I ti jesmo jedno te ista osoba, pa šta ja znam, naravno da prođem kroz tebe. Šta bi trebao dalje? Start the engines in the command center. Gdje je to ono? Da, cut ispod, ok. Lagano tu I lagano tu. Ready to launch, start journey, košta će me 15 nečega. Collect, you can automatically collect, aha, ok. Ono što smo spojili na ovu našu bazu dok je bila stacionarna, znači onu mining outpost vrag koji je izvlačio ono nešto plavo. I evo ga, krećemo se. I ne podsjeća li vas ovako nešto ludo, vizualno, intrigantno I tako dalje na nešto što bih od Hideo Kojima smislio, a? Journey 1. I sad ćemo otići vajda na naše prvo putovanje negdje I vidjeti šta se dogodi na tim putovanjima. Ali možete zamisliti ono... Čekaj. Aha. Ja sam mislio da će to biti samo animirano, ali mi se zapravo krećemo. Open the Alters tab. Okej. To su moji alteri, a to se sad pojavilo. Ovdje vidimo Jan Techniciana. I mogu vidjeti kako je mentalno I fizičko stanje svakog mog altera, ili klona, jel? I ovdje imamo nekakav oblak emocija, gdje vidimo da je dosta frustriran I osjeća se kao da bi htio me malo izudarat. I misli da sam ja, glavni Jan, malo iritantan, jel? I nema ozljeda do duše I minimalne radijacija I čini se da je dovoljno pojeo danas. To je zato jer sam napravio onih 6 jela neki dan. Talk to the altar. Ajde, idemo popričati s njime dok se fino putuje vani. Čekaj, je li tu kuhinja? Je, tu je, tu je. Evo ga, tu sjedi fino. Di stari? Možemo malo pročakulat, nadam se da... O, ustao se čovjek. Dobro, mislio sam tamo za stolom. Reći mu hello. Hey there. I said, don't come near me. Okej, znači, ovisno o njegovom stanju uma, mentalno, psihofizičkim stvarima u njegovoj glavi. Ovisno o tome, dijalozi će se drugačije izvršavati. Ajme, koliko je kompleksna ova igra, ej, nisam to očekivao totalno. Reći mu, razumijem da si ljut, ali daj se smiri, ajmo popraviti još nešto. Okej, Morę sam popraviti, jer naš razgovor ovdje nije prošao najbolje. Kaže, moduli nekakvi trebaju popravke, kao na primjer ovaj ovdje. Ali trebam repair kit. A gdje je bolje otići za kreftat stvari nego u workshop? Odemo ovdje u Q, repair kit, stavim ga ovdje, to je to. Onda odemo ovdje, jel da? I workamo i završimo. Ok, i sad repair the communication room. Sviđa mi se kako sve zajedno teče već dobrih skoro sat vremena. I još nije dosadno, znaš, cijelo vrijeme te igra vodi za ruku i sve to. Još nije krenuo onaj dio gdje moraš sam razmišljati o tome kako, šta raditi, da priča ide dalje. Nadam se će to jednom doći, ovo je samo demo pa ima i smisla da nije. Ovo je izgledalo kao da će mi lik zgaziti se, vidjeli? Ali da, stvarno se vrijeme ubrza. Answer the call, okej. Wow, ej, ima toliko priče, toliko svega. Ej, Lucas, šta, sad znamo kako se lik zove. Hello? Mr. Dolski? Okej, sad se baš čujemo. Are you okay? Da, dobro je. Mislim, daleko od toga. Reću bolje ovo. Iskrenije je nekako, šta znam. I just had a choice to either die in pain or... It's called branching. The duplicating and editing thing. I need to know if you pulled it off. Really? And I need to know who I'm talking to. I didn't catch your name. Lucas Peña, Space Traffic Control, Orbital Substation L7. Now, the branching. Did you do it? Da, you left me no choice. You left me no choice. Doesn't mean I like what I did. You found Rapidium, Mr. Dolski. So, you're getting me out of here? Give me someone higher up. What went wrong with the landing? Idem to opitaš, šta je bilo? What the hell happened out there? To be honest, I don't know. I'm still analyzing telemetry data from your flight, but it seems something went very wrong. Ma nemoj. No kidding. Yeah. We know there was a major system malfunction, but the reasons are unclear. It's too early to tell. We need more data. Želim pričati s tvojim menadžerom, okej? Imaš ti nekog šefa, stari? I might sound young, Mr. Dolski, but I'm not here by accident. No offense, man. I just need to know this stunt was authorized. Look, I'm on my own here at the station. But I contacted my boss, and we're good. Nothing to worry about. Kontaktirao je direktora svemira, čini se, i on je rekao sve u redu. So you're getting me out of here? Have you done this before? Ne, idem ga pitat ovo. So, sure. First thing I'll need you to do is to transport the base to a safe and accessible destination. I'll just... second thing. Do you think I could see this... altar? On bi ga malo pogledao, on je radoznao. Not a good idea. How do you know you're not talking to him? To će mu biti zanimljivo. Lukas će sad biti, imaš pravo. Moj geek mozak je sada usplahiren. You're joking, right? Pa ko zna? Who knows? Yeah, nice try, but I know the difference. The emo suppressant meds, he wouldn't be in a disposition to mess around. Emo suppressant meds kao emocije ti potiskuje. Pissed off at me, won't cooperate. Then we have a problem. You won't manage without his help. The base needs more hands on deck. There should be a way to gain his trust. Show him you care, maybe? Skratio sam malo, ali popričao sam sa gospodinom Lukasom ovdje i on mi je rekao odi do kvantnog računala i vidi malo te dvije grane tvog života. Jedna od tog Jana tehničara i jedna tvoja. I vidi što vam je zajedničko. Popričajte onda zajedno o tome što vam je zajedničko jer ipak dijelite život i možda ćeš tako izgledati odnose s njime. Jer to nam je glavni problem trenutno. Ovaj lik, moj klon, ne želi surađivati, lik je ljut. I've been thinking about what you said. We have more in common than you think. Yeah. Like what? Yeah, wow, why don't we go for it? Why don't we try and make mom's famous? Vidi kako sam ga nasmio sad nakon ovog dugog razgovora. Sjetili smo se maminog legendarnog jela koje nam je radila kad smo bili mali, mislim i meni i njemu, iako smo bili jedna osoba. I coolant and oil treba. Beer and synthetic starch. Coolant and oil mi zvuči najsmiješnije. Sjeti se ona smijat na to, jel da? Ja, okej. Idemo raditi to, čini se da će nas bližiti kuhanje. Idemo napraviti famous pirogi, vidi ga. Pirogi Aha, muszę ovdje stavio. Okej, to ćemo maknut. I idemo ovdje. Okej, jedan pirogi napravljen. Stari, napravio sam pirogi. Šta, neš, hoćeš čut? Hoćeš pričat sa mnom? Hoćeš jes pirogi? Ti se jede pirogi, stari. Evo ga, id pirogi. Morao sam pričekat da on malo prestane radi što je radio. Ne zna iko šta je pirogi, by the way. Ja mislim da je to možda poljsko jelo. Jer razmeni studija iz Poljske. Now I know how mom must have felt. That day she had a terrible flu and I decided to cheer her up and make pirogi for her. Okej, pojeli smo pirogi, podijelili taj intimni moment. I sad opet moram pričat s njime. Super koncept igre, ali mislim da imam mrvicu previše ovog pričanja. Ali očito to žele nekako da se ušuškaš u igru na atmosferu sa tim alterima i cijelim tim sci-fi konceptom kroz dijaloge koje vodiš. I da skužiš detalje priče na taj način. Are we cool? Are we cool now? Cool. Do you mean did I come to terms with waking up as tech support for my doppelganger? If you want to survive, you're gonna need more people. Vidio, ovo je zanimljiv moment. Moj klon mi govori da napravim više klonova. Use it. Make more versions of me. Oh, you mean of me? Versions of us? Versions of us both. Huh. That almost sounded like we're planning kids. Okay. You need to work on your cooking skills. Actually, I can't wait to... Sure. Take the bull by the horns. Are you real? Ooh, okay, čini se da smo završili time demo. I'm afraid. The Alters. I dobijemo trailer za kraj. So, where's the captain? I told you, everyone died. Oh, this is insane. What a trip. It's not a trip. It's reality. Your new reality. Are we brothers or something? We have the same DNA, but we led separate lives. What the hell? Calm down. You're not the original Jan, but that doesn't mean you imamo još botanista, scientista, miner, doctor. God, like me. What the fuck did you drug me with, man? Ali svako i malo drugačije izgleda što je fora. Jer drugačiji životni putevi odvedu te do toga da imaš ili nemaš ožiljak na licu u određenom trenutku. Jer si ga možda dobio na poslu koji nikad nisi živio i radio jer si otišao u drugom smjeru od onog drugog lika. Kužite, tako da da, naravno da je izgled malo drugačiji. Izbor frizure, odjeća, takve stvari. I možete vidjeti po ovim scenama što još možete očekivati, ali evo da, nekih sat i 20 će vam trebati da završite ovaj demo. I to je dobro trajanje demo. My name is Jan Dolski, but I'm seeing fucking double, you should worry about that. Okej, i ovo mi se jako sviđa, vrlo visoko kvalitetan art, jako lijepo. Hvala na gledanju, javite kako vam se čini The Alters, mislim da bi ovo mogla biti jako zanimljiva igra, mislim da su malo previše razvukli taj element dijaloga i pričanja, ali opet, realno je. Zamisli da odjedanput se probudiš i skužiš da je ispred tebe još jedan ti, imao bi puno pitanja, puno bi pričao, možda bi bio frustriran, možda iznenađen, ali u svom slučaju ne bi ti taj lik uspio reći samo ej ti, ajmo radit ono, on ti kažeš okej, idemo gospodine, ne, to mora imat svoje trajanje, nekako da bi bilo realno, ali da, malo je bilo razvučeno, iako toliko drugačije i kao nešto ne se okidaš, nešto ne vidiš u gamingu svaki dan, da svejedno, unatoč toj razvučenosti, bilo mi je gušt sve to poslušat, jer drugačija igra, sviđa mi se. To je to, hvala na gledanju, javite kako vam se ovo čini, vidimo se u sljedećem, čao!